Gornji Tabešin je do 59 kila. Vita Juras Zabršić, treće mjesto. Sara Meštrić, Susedgrad Sokol, drugo mjesto. Žanet Slavin, Kobra, prvo mjesto. Obavest. Za borilišta 7 prebacuju se borbe broj 35 i 36. Na borilište 2. Sa borilište 7 na borilište A. Pa dobro, borilište 2. Prebacuju se borbe broj 35 i 36, juniorske do 59, Klepac Medavrat i Širović Čigra, Rastović Marjan i Domić Marjan, sa borilišta 7 na borilište 2. Vita Juras Zabršić, Veronika Bundalo Spiritus, treće mjesto. Brigita Holenda Zapršić, drugo mjesto. Lara Tomašković Osvit, prvo mjesto. Kategorije kadeti do 57 kila. Teo Marković Gacka, treće mjesto. Fran Čopčić Sajnami, drugo mjesto. Fran Čopčić sa nami, drugo mjesto. U kategoriji juniorke do 52 kg. Ela Zmajer Karlovac, treće mjesto. Viktorija Besednik Fox, treće mjesto. Ana Marija Kovčalija Velika Gorica, drugo mjesto.
Iris Diković, Medvedgrad, prvo mjesto.